postoji jedan, jedan miris, taj nesavršeni miris Bosne koji, bez kojeg čovjek ne može. Bosna je divnih ljudi dala, divnih, divnog morala dala u prošlosti, divne upute kako se ljudi trebali ponašati cijelom svijetu. Ja pošto se bavim muzikom, meni je sevdah nešto što je za pokazat, nešto za favorizovat, nešto, sva ta istorija sevdaha mi je ono, reprezentativna i tekako. Lijepo je kad u svakom gradu, u regiji dođeš i ponosan si što si Bosanac, što si Sarajlija i što ispred tebe stoji 20.000 ljudi na trgu u bilo kojem gradu i vole te i znaju da dolaziš iz Bosne i vole Bosnu, vole tebe. Riječ Bosna je personifikacija dobra, jednog iracionalne dobrote koja samo postoji u ovim krajima.